Šimun Buzov, rođen 1955. godine, prije Domovinskog rata radio u Đuri Đakoviću, a nakon povratka s bojišnice u vojnoj policiji. Nakon što je izišao zakon o privatnoj zaštiti, osnovao je tvrtku Sigurnost Buzov, koja je od 2013. godine dio grupacije Securitas AB, najveće zaštitarske tvrtke u Europi i druge u svijetu. Cijeli svoj život radi i djeluje u Slavonskom Brodu, kako u poslovnom, tako i u privatnom i društvenom životu, iznimno se zalažući za promociju i ugled grada u zemlji i u svijetu. Veliki je zaljubljenik u sport i u sportskom aspektu uz gorljivu vezanost uz nogometni klub Hajduk, poznat je kroz brojne nogometne klubove, a ponajviše i srcu najdraži nogometni klub Željezničar. Organizator je brojnih aktivnosti s ciljem pomoći i unapređenja kvalitete bavljenja sportom, od organizacije nogometnog kampa HNK Hajduk Split, dobrotvornih utakmica reprezentacije Hrvatske i Bosne i Hercegovine, kao i organizacija završnice Hrvatskog nogometnog kupa za kadete i juniore. Uvijek je na raspolaganju sportskim udrugama našeg grada, kao i ostalim udrugama, ponajviše onima proisteklim iz Domovinskog rata i pružanju pomoći za njihovo djelovanje. Značajno je utjecao na nogometni put našeg sugrađanina Marija Mandžukića, kojem je u mladosti i nogometnom odrastanju uvelike pružao potporu, kako u sportskom, tako i u financijskom smislu, a rezultat toga je ponos i neraskidivo trajno prijateljstvo. Sudionik je njegove nogometne prekretnice 2005. godine i ugovora s nogometnim klubom Zagreb, što je cijelo ovo vrijeme izuzetno bitno za opstanak nogometnog kluba Željezničar. Inicijator je međunarodnog nogometnog turnira koji će se održati u mjesecu svibnju ove godine na Športsko-rekreacijskom centru Stanko Vlanjić Dida u sklopu obilježavanja Dana grada Slavonskog Broda. Kako bi zahvalili za dugogodišnje djelovanje, dobrotvorni i humanitarni rad, entuzijazam i nesebično pružanje potpore, te iznimno zalaganje u organizaciji i promociji sportskih aktivnosti, na dobrobit građana i grada Slavonskog Broda dodjeljuje se javno priznanje i nagrada Grb grada Slavonskog Broda.